Evanđelje po Luki, poglavlje 5. Prva 4 učenika. On je stajao kod Genesaretskoga jezera. Narod se nakupio oko njega, da sluša riječ Božju. Tada vidje 2 lađice, gdje stoje na obali. Ribari su bili izašli iz njih i čistili mreže svoje. On uzađe u jednu od lađica, koja je pripadala Simonu, i zamoli ga, da malo otisne od kopna. Tada sjede i uze učiti narod iz lađice. Kad je bio svršio svoj govor, reče Simonu, izvezi na pučinu, i bacite mreže svoje, te lovite. Učitelju, odgovori Simon, svu noć smo se trudili, i ništa ne uhvatismo. Ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Učiniše to i uhvatiše tako mnogo riba, da su im se razdirale mreže. Zato mahnuše drugovima svojim u drugoj lađici, da dođu i da im pomognu. I dođoše. Napuniše obje lađe, tako da su se gotovo potopile. Kad to vidje Simon Petar, pade Isusu pred noge i reče, Gospodine, otidi od mene, jer sam čovjek griješan. Jer je bilo obuzelo udivljenje njega i sve drugove njegove zbog ribolova, što su ga bili učinili. Isto tako i Jakova i Ivana, sinove Zebedejeve, koji su bili drugovi Simonovi. Tada reče Isus Simonu, ne boj se. Od sad ćeš ljude loviti. Tada izvukoše lađice na zemlju, ostaviše sve i otidoše za njim. Ozdravljenje gubavca. On je boravio u jednom gradu. On je bio čovjek sav u gubi. Čim je vidio Isusa, baci se pred njega na lice ničice i zamoli, Gospodine, ako hoćeš, možeš me očistiti. On pruži ruku svoju, dotaknu ga se i reče, hoću, očisti se. Odmah guba pade s njega. A on mu zabranili da nikomu ne govori, i reče, nego idi, pokaži se svećeniku i prinesi žrtvu za očišćenje svoje, kako je propisao Mojje, neka im to služi za svjedočanstvo. Glas o njemu širio se sve dalje. U četama stjecali su se ljudi, da ga slušaju i da se iseljuju od svojih bolesti. A on je odlazio na samotna mjesta i molio se. Ozdravljenje uzetoga. Jednoga je dana učio, a sjedili su pritom farizeji i književnici, koji su bili došli iz svih sela galilejskih i judejskih i iz Jerusalema. Tada ga natjera sila Gospodnja na jedno iseljenje. Ljudi donesoše na nosiljkama čovjeka uzeta. Kušali su da ga unesu u kuću i postave pred njega. Ali zbog mnoštva naroda nisu ga mogli unijeti. Zato se popeše na krov i kroz crepove spustiše ga s posteljom na sredinu pred Isusa. Kad vidje vjeru njihovu, reče, čovječe, oprošteni su ti grijehi tvoji. Tada su pomislili u sebi književnici i farizeji, tko je ovaj, što huli na Boga? Tko može opraštati grijehe osim jedinoga Boga? Isus prozre pomisli njihove i reče im, što mislite u srcima svojim? Što je lakše reći, oprošteni su ti grijehi tvoji? Ili reći, ustani i hodaj? Ali znajte, da Sin čovječi ima vlast na zemlji opraštati grijehe. I tada reče uzetome, zapovjedam ti, ustani, uzmi postelju svoju i idi kući. Odmah ustade on pred očima njihovim, uze postelju, na kojoj je bio ležao, i otide kući slaveći Boga. Svi su bili obuzeti udivljenjem i hvalili su Boga. Puni straha rekoše, danas smo vidjeli čudo. Poziv Levija. Potom otide i vidje carinika po imenu Levija, gdje sjedi na carini. Reče mu, hajde za mnom. On ustade, ostavi sve i pođe za njim. I dade mu Levije u kući svojoj veliku gozbu. Veliko mnoštvo carinika i drugi ljudi bili su s njim za stolom. Zbog toga su mrmljali farizeji i književnici. Rekoše učenicima njegovim, zašto s carinicima i griješnicima jedete i pijete? Isus im reče, ne trebaju zdravi liječnika, nego bolesni. Nije sam došao da zovem na pokajanje pravednike nego griješnike. Rasprava o postu. Oni mu rekoše, učenici Ivanovi kao i farizejski post često i mole se, a tvoji jedu i piju. Isus im reče, možete li svatove natjerati da post,
dok je zaručnik među njima. Ali će doći dani, kad će im se ugrabiti zaručnik. Onda će postiti u vandane. A pripovjedao im i prispodobu, nitko ne reže krpe od nove haljine i ne prišiva je na staru haljinu, inače razdere ova novu, i staroj ne pristaje krpa od nove. Nitko ne lijeva vina novoga u mjehove stare, inače prodre novo vino mjehove. Ono se prolije i mjehovi propadnu. Nego vino novo mora se lijevati u mjehove nove. Nitko, koji je pio staro vino, neće odmah novoga. Veli, staro je bolje.